Dobar dan, moje ime je Nenad Tomašić i dolazim sa Geološkog odsjeka Prirodoslovno-matematičkog fakulteta. Danas ću vam ispričati priču o staklu i mineralima, odnosno mogu li minerali biti amorfni. Prije nego što ispričamo samu priču, morat ćemo se malo prisjetiti što su to minerali. Minerali su krutine, kao što je svima vjerojatno poznato, i mogu biti različitog kemijskog sastava. Tako da danas postoji preko 5000 različitih mineralnih vrsta, a možda neki od najpoznatijih minerala su halit, to je u stvari kuhinska sol, natrijev klorid, zatim kalcit, kalcijev karbonat, koji dolazi kao bitan sastojak stijene vapnenca, koju također vrlo često nalazimo kod nas, te kvarc, silicijski dioksid, također vrlo, vrlo čest sastojak brojnih stijena ili samoga pijeska, na primjer. Ono što je bitno za sve minerale, to je da oni nastaju u prirodnim, kažemo, geološkim procesima, pa ih nalazimo u zemljinoj kori, odnosno hodajući po zemljinoj kori svuda oko nas. Ono što je također vrlo bitna odlika svih minerala je to da oni imaju kristalnu strukturu. Idemo se malo podsjetiti što je to kristalna struktura. Kristalna struktura obilježava pravilan raspored atoma u prostoru. Dole niže desno imamo kristalnu strukturu prikazanu minerala kalcita i vidimo ako uzmemo bilo koji djelić njezine kristalne strukture, možemo vidjeti kako se on pravilno ponavlja u prostoru duž sve tri prostorne dimenzije. Takvo svojstvo nazivamo periodičnost i odlika je svih kristaliziranih tvari. Staklo, s druge strane, je nekristalna, odnosno amorfna krutina. Stoga struktura stakla ne pokazuje periodičnost i na donjoj slici vidimo kako to izgleda ako uzmemo bilo koji manji djelić nekoliko, recimo skupinu nekoliko atoma, vidjet ćemo da oni se pravilno ne ponavljaju duž prostornih dimenzija. Kako staklo nastaje? Staklo nastaje općenito brzim hlađenjem i iskručivanjem taljine i može biti različitog kemijskog sastava. Pa danas postoje brojna stakla koja se proizvode u industriji za različite namjene i mi ih svakako i u svojem kućanstvu na mnogim mjestima susrećemo. Međutim, postoje li stakla u prirodi? Naravno, postoje, možda najpoznatije je vulkansko staklo, koje nastaje brzim hlađenjem i iskručivanjem lave, što je ništa drugo nego rastavljena stijena. U takvoj jednoj taljevini hlađenje obično bude prebrzo kako bi pojedini minerali imali vremena kristalizirati i tako tvoriti neku stijenu. Samo vulkansko staklo, kao i ona različita stakla iz industrije, može biti različito kemijskog sastava. Međutim, ovdje je pitanje, mogu li pojedini minerali biti staklasti, odnosno imati dijelom ili potpuno ili u potpunosti narušenu kristalnu strukturu? Odgovor je da, iako to nije baš prečesto slučaj. Koji su to amorfni, odnosno popularno možemo reći staklasti minerali? To je jedna skupina minerala koju nazivamo metamikni minerali, prema starogrčkom meta i mignimi, što bi značilo između izmiješati. A to između izmiješati se upravo odnosi na amorfni, odnosno djelomično amorfni karakter njihove strukture. Međutim, pitanje je zašto su oni amorfni? Naime, ovdje se ne radi o nekakvom brzom hlađenju, pa kristalna struktura nije stigla se oformiti, nego se radi o potpuno nekakvim drugim procesima. Naime, takvi metamikni minerali sadrže u svojoj strukturi radionuklide, odnosno radioaktivne elemente, prije svega urani i tori. Ti elementi prolaze kroz radioaktivni raspad u različitim procesima. Ovdje je najznačajniji alfa raspad, u kojem nastaju alfa čestice i takozvane alfa povratne jezgre. Na ovoj slici vidimo prikazanu jezgru uranija 238, koji je najčešći izotop uranija u prirodi i njegovim alfa raspadom nastaje alfa čestica koja velikom brzinom izlječe iz raspadajuće jezgre uranija 238 i na tom svom putu pomiče atome u svom susjedstvu iz njihovih strukturnih položaja. S druge strane, nova jezgra koja je nastala, to je jezgra 224 torija, se pomiče unatrag u odnosu na originalnu uranijevu jezgru i u tom svom pomicanju unatrag, što je u stvari posljedica onog fizikalnog zakona očuvanja momenta, isto također narušava kristalnu strukturu, jer
pomičući se unatrag, ona u stvari izbacuje atome iz njihovih strukturnih položaja. I naravno, duž geološko vrijeme, koje je jedno vrlo dugačko vrijeme, polako se gomilaju takvi procesi u strukturi pojedinog metamiknog minerala, odnosno postupno dolazi do njegove amorfizacije, odnosno oštećenja kristalne strukture, budući da sve veći i veći broj atoma je pomaknut sa njihovih strukturnih položaja, koji u stvari inače ocrtavaju onu periodičnost koja je odlika kristalne strukture. Takav proces možemo nazvati ili amorfizacija ili metamiktizacija, kako bismo je više povezali sa metamiknim mineralima. Kako to u stvari izgleda? Evo ovdje imamo na slici gore prikazan jedan takav metamikni mineral u jednoj stijeni. Kada to povećamo, vidimo doista da se radi o jednoj staklastoj tvorevini. Naravno, danas mi imamo mogućnost pomoću različitih metoda istraživanja zaviriti u samu strukturu takvih minerala kao i mnogih drugih. A jedna od takvih metoda je transmisijska elektronska mikroskopija, osobito ona sa visokim razlučivanjem. I mi kada pogledamo recimo ovu donju desnu sličicu, vidimo jednu strukturu koja je potpuno amorfna. Nasumično imamo rasporedane strukturne elemente, to su ove svjetlije i tamne točkice, a u ovom bijelome krugu vidimo ostatke one primarne originalne kristalne strukture u koje možemo vidjeti nekakve linije. One su ovdje pojačane, dvije od njih sa bijelom linijom, i one u stvari predstavljaju takozvane atomske ravnine. Na njima su u biti smješteni atomi pravilno raspoređeni u kristalnoj strukturi. Dakle, ovdje imamo jedan otočić kristalne strukture koja je zaostala, još možemo reći preživjela oštećenje koje je uslijedilo nakon brojnih alfa raspada koje su doživjeli atomi uranija i torija u strukturi ovakvog jednog metamiknog minerala. Vidimo vidjeti koji su česti takvi minerali. Nema njih baš tako puno, možda najpoznatiji je cirkon, kojeg u stvari vrlo često nalazimo u brojnim stijenama, iako u vrlo maloj količini, a poznate je onaj sintetski cirkon koji se rabi u draguljarstvu. Zatim postoje i minerali koji su možda više poznati mineralozima i petrolozima, to su alanit, eshinit, fergusonit i gadolinit. Vidimo već iz samih kemijskih formula da se radi o mineralima sa složenim kemijskim sastavom. Svi oni u stvari sadrže urani i tori u neprevelikoj količini, zato ih i ta dva elementa i ne vidimo u samoj kemijskoj formuli ovih minerala. Međutim, i manja količina tih elemenata dovoljna je izazvati procese u samoj strukturi koji će dovesti do njezine amorfizacije, a kao što smo malo prije to i naveli. Evo vidimo ovdje na desnoj strani jedan kristal cirkona, a dole vidimo alanit koji je potpuno amorfiziran i izgleda poput stakla tamnoga. I da vidimo na kraju zašto su nama bitni metamikni minerali. Oni su nam bitni u geološkim istraživanjima. Naime, zbog svog sadržaja uranija i torija, oni nam služe za određivanje starosti pojedinih stijena, pojedinih stijenskih kompleksa. Dakle, kada želimo odrediti koliko je upravo stara ta stijena po kojoj hodamo i što se tu u stvari u geološkoj prošlosti prije mnogo milijuna godina događalo. U tu svrhu, na primjer, vrlo često koristimo mineral cirkon, kojeg vidite prikazanog na ovoj slici desno. To je jedna slika snimljena pomoću svjetlosnog mikroskopa. Cirkon je označen sa strelicom, dakle ovaj mineral u živim bojama. Naime, gleda se ovdje slika koja je snimljena u takozvanom polariziranom svjetlu i on ima ovakav karakterističan izgled. Ono što je nama je bitno izmjeriti koncentraciju pojedinog radioaktivnog elementa, kao i elemenata koji nastaju njegovim radioaktivnim raspadom, a ono što nam je osobito bitno je poznavati vrijeme poluraspada. To nam je naime poznato iz brojnih prethodnih eksperimenata i vidimo koliko to vrijeme poluraspada iznosi za dva izotopa uranija, urani 238 i nešto manje zastupljen urani 235, kao i za tori 232. Vidite da se tu radi o milijardima, milijunima godina, međutim, poznavajući te konstante, mi možemo izračunati starost stijene u kojima se ti minerali nalaze. Naravno, nama su ti minerali bili, kako bismo
bitni i kako bismo razumjeli utjecaj zračenja na kristalnu strukturu i procese amorfizacije, a ta saznanja, vidjet ćemo, koristimo za posve praktične namjene. Ta praktična namjena danas je skladištenje radioaktivnog otpada, naime poznavanje otpornosti struktura pojedinih na radioaktivno zračenje kod pojedinih minerala nam pomaže pronaći one sintetizirane matrikse u koje možemo skladištiti preostale radionuklide koji se nalaze u iskorištenim radioaktivnim materijalima poput radioaktivnog goriva iz nuklearnih elektrana ili koje koristimo u medicini ili u drugim istraživanjima. Ti matriksi mogu biti stakleni, evo vidimo na ovim gornjim slikama kako se miješanjem i taljenjem tekućeg radioaktivnog otpada sa posebno pripremljenim supstancama stvaraju stakla, to je ovo crno što vidimo na srednjoj gornjoj sličici, a i onda se to pohranjuje u metalne kontejnere koji se zatim skladište u dobro čuvana i dobro pripremljena skladišta na dulji period. Također možemo imati i pripremljene sintetske mineralne matrikse, kao što je prikazano na donjoj lijevoj slici, gdje u stvari preostale radionuklide ugrađujemo u strukture takvih mineralnih matriksa i onda se oni također pohranjuju u skladišta koja se vrlo često nalaze duboko pod zemljom, kao što imamo primjer ovaj na sličici u sredini dolje. Evo, zahvaljujem vam na vašoj pažnji, nadam se da ste nešto novoga saznali i da će vam to možda biti zanimljivo za nešto što ćete možda u budućnosti istraživati sami ili raditi. Lijepi pozdrav!